obično ujutro jedne druge pitamo kako si, jesi li se naspavao, jesi li dobro spavao, jesi li doručkovao, jel si mogao spavati. Ja vas to neću jutro spitati, ali ću vas pitati nešto drugo. Jeste li primijetili tko je jutros pomilovao tvoju dušu? Tko je nježno prešao po licu tvoje duše i rekao volim te? Tko je nježno dotaknuo tvoju dušu, nasmiješio se tvojoj duši i rekao želim da danas živiš? Želim da danas budeš sretan. Želim danas biti s tobom. Jeste li primijetili da je taj netko, tvoj stvoritelj, cijele noći sjedio kraj tvoga kreveta? Možda te je držao za ruku. Možda je tvoju glavu naslonio na svoje srce. I tako je bio uz tebe cijelu noć. I jutro ste je pozvao u život. I jutro ste je dozvao ovdje. I jutro ste kaže, milje moje, miljeniče moj, miljenice moja. Samo da znaš koliko te volim. Samo da znaš koliko si vrijedan i vrijedna. I dragocijen i dragocijena. Samo da znaš koliko se radujem što želiš otkriti istinu. Što želiš otkriti svoga stvoritelja. Što želiš s njim naučiti komunicirati. Što želiš otkriti istinu. Samo da znaš koliko mi je to drago. I kad bismo mogli jutros, kad bismo imali nekakvu antenu ili televiziju ili ne znam šta, čime bismo mogli vidjeti samo sreću u Božjim očima. Koliko je stvoritelj, onaj koji te stvorio, Otac Nebeski, koliko se raduje što ti želiš njega otkriti. Što ti želiš otkriti tu istinu koja u biti postoji, jučer smo to govorili, čak i znanost to dokazuje. Koliko se raduje što želiš živjeti s njim, što ga želiš upoznati, što želiš s njim biti prijatelj. Sjetimo se, Isus je lijepo rekao, nazvao sam vas prijateljima. Kaže, niste vi mene izabrali, ja sam izabrao vas. Zamisli Isus koji je tu sada prisutan. Ona pokrivno šeće, znate da je on bio među narodom, gurao se među narod. Kažu nam evanđelja, kako su se i ljudi gurali oko njega. Zamisli kako on fino šeće ovdje između redova. Kako dolazi do tebe. Kako svoju ruku stavlja na tvoje rame. Kako te pogleda u oči. I čeka da ga primijetiš. Čeka da ga primijetiš. Da ga ugledaš. Da malo zastaneš i kažeš, Bože, pa stvarno, pa tko sam to ja? Ako se Bog zaustavlja kraj mene, ako stvoritelj, Otac koji me stvorio je tu, ako Isus dolazi k meni, On koji je gospodar neba i zemlje, pa tko sam to ja da se On kraj mene zaustavlja? Ko sam to ja da on stavlja svoju ruku na mene? Piše nam tamo u Bibliji, psalam. S leđa i s lica ti me obuhvaćaš, na mene si svoju ruku stavio. Probaj si to sad zamisliti. On je svoju ruku stavio na tebe. Probaj. Stavio je svoju ruku na tebe. On koji te je stvorio. I ta ruka je tu.
Možda će neki reći, a to je sugestija. Znate, ja kad bi sad imala, kad bi rekla, ja imam 50.000 eura u džepu. Ja imam 50.000 u džepu. To bi bila sugestija. Ali kad ja kažem, Isus je tu, stoji ispred mene, gleda te u oči, stavlja svoju ruku na tebe, onda to nije sugestija, to je stvarnost. Koji ne vide naše fizičke oči, ali vide oči tvoje duše. I zato dopusti da Isus sjedne kraj tebe. Ostavimo malo mjesta. Onako se malo zgure na stolicu. Njemu ne treba puno mjesta. Njemu je važno samo da mu otvoriš srce. I da dopustiš da te ispuni svojom ljubavi. Da mu dopustiš da ti otkrije istinu, da ti kaže tko si, što si i kamo to ideš. Pusti ga neki je s tobom. Ženama što imaju tako divan uzor.
da ne plaću vječito kako one nemaju javno, u javnosti pravo, kako su one potlačene, kako su one sirote, feministkinje. Nego da jedan puta vjerujem u svoje dostojanstvo, u svoju veličinu i da budu ponosni. A ne da sami sebe ponižavaju. Biti žena to je vrhunsko, biti majka. Ima li netko veći od majke? I niko mene ne pita, sam ja ljubomoran što vi možete biti majke, a ja ne mogu. Nepravda. Nosiš dijete u sebi, blagoslovima se, ja? I onda švičete na njih, na nas. Idemo se popraviti, svako uzeti svoje dostojanstvo. Jer znate ko je Isus, njezin sin. A znate kako on pošti na svoju majku? Kako ju ljubi? I kako ona njega voli? Koliko povjerenja o njega? Sin ko nema ljubina. Bože, šta ima s njim? Ona veli ovim slugama, samo vi učinite kako ovo kaže. Tako vjeruje u njega. To je Isus. Dobro, ako još jednim drugima zaželite, lijepo je što si ti došao, nećete. Pogledajte onoga lijevoga i desnoga. Zar si ti došao? Sve ovo važno da se probudite, ali još nešto, ima tu prepuno hrpa pitanja već. Čudo kako se to brzo shvatili. Hrpa pitanja i onda među njima većina uvijek isto, depresija, ovo, ono, muž me vara, žena me vara, djeca me varaju. Drugo mi se varaju. Ovo vara, kaže, niko na svijetu ne valja, samo ja i kako da izdržim. I zato je dobro ove vježbe pomažu da brzo izletite iz depresija, iz agorafobije i koje čega drugog. Ajmo dakle zato. Pokušaj sada čuti od onoga lijevoga ili od desnoga kako ti kaže lijepo što ti postoji, lijepo što ti postojiš. Pokušajte čuti i primiti, a mi smo naučili da treba ljubiti, a to znači treba drugom reći pa ga poljubiti, pa se mučiti. Pa ti dojade, nikad ti ne doželiš ljubav. Samo daješ. Ne, ajde sada primi ljubav. Jer ljubiti prvenstveno znači primiti ljubav. Od trenutka začeća si primao, primao, primao. Če ne bi živio da nisi primao, majke, oce, svi. Šta sad praviš važan? Primio od ovoga desnog i lijevoga. Slušaj kao ti kažem, neko što je potrebno. Bija. Pitate, ko je to ozbiljno? No nemoj. Ajde, prihvatimo to, recimo jednim drugima i osluškujmo to. Evo kako mi gleda za čuno. Gledajte se lijevo i recite lijevo što postaviš. Pa desno. A vi ste još uvijek osmijeli. Depresija i sve teške bolesti nastaju upravo tamo gdje nisi primao ljubav i nisi znao primiti ljubav. Zločinci nastaju samo zato što nisu mogli ili nisu znali primiti ljubav. Ili nije bilo nikoga kojim je ljubav iskazivao, ili oni su bili toliko ranjeni da nisu mogli nikom vjerovati da ih ljubi. Ili su pak toliko bili bolesni u sebi. Nisu mogli ni ljubiti, ni prihvatiti. To su najveći patnici u svijetu. I zato pogledaj u sebe, možeš li primiti ljubav? Da li ti vjeruje u tebe svemogući stvoritelj, jako, ljubi? I voli i ljubi. Kad mi neko brzo rekao da je da, onda znam da to nije istina. Jer te onda ono pobožnjačku kaže, da, Bog me ljubi, aj za toga hrta ne. Ljubav to je nešto što polako ulazi i osvaja cijelo naše biće i riječite. Zastanite na trenutak i sve slušajte kako Bog izgovara tvoje ime.
imenom sam te zazvao, kaže Bog. Ljubavlju vječnom te ljubim. Slušaj kako kaže, ljubavlju vječnom te ljubim. Pazi, tebe! Tebe osobno, ne mene, tebe. I kad to uspiješ čuti u sebi, kad to u tebi odjekne kao neka čudesna jeka, vidjet ćeš, nikad više tablete nećeš uzimati. Slušaj gdje ti kaže, ma ja sam tvoj otac, ja sam ti majka, ja sam tebe želio, htio i načinio i poslao svijet. Ne boj se, ja stojim uz tebe, ja sam uvijek na tvojoj strani, nikad protiv tebe. Najgore ubija kriva slika Boga. A kriva slika Boga je o tome da stalo Bog te osuđuje. Ti si grešan, ti si dalio, sve kako ti stoji kosa, kako se to gledaš u crkvi, vidi. Opet vičeš na svoju majku, opet vičeš na svoje dijete i ono viš ne gledaš. To je tvoja slika Boga i ta slika Boga tebe ubija, to je tvoj pakao. Takav Bog uopće ne postoji, to je krivi Bog. To je paklinski Bog. Pravi Bog mi kaže, ništa za to, znam. Nije ti lako živjeti. Znam da lako pogriješiš. Znam da lako ti se oklizne jezik pa opsuješ. Znam da znaš ovo. Znam da se naljutiš, znam da si nervozan, znam da se nisi naspavao, znam da još nisi popio kavu, sve znam. A ja te ljubim, ti si moje dijete. Može li majka zbog toga što malo dijete nije dobro, baciti ga lijepo u Dunav? Ko će ga nositi do Dunava daleko? Bog te sam ljubi, sam kaže nam, ja sam te htio, ja uživam u te. Dopusti da to čuješ. Ja uživam što ti postojiš. Bože, šta ću sa svojim grijesima? Šta ću sa svojim bolestima? Sad ćemo riješiti, kažu. Ja to znam šta ću s ovom. Samo prihvati. Pusti nek se kao kiša spušta na tebe da isti. Pa ti mene voliš. Pa zašto? Obično se pitam, pa zašto ti mene voliš? Pa nisam ja ne znam što. On kaže, šta se praviš važno? Nisi ti sebe napravio lijepim. Nije to zato što se jutros počešljavaš, ti imaš lijepe sandale i lijepu haljinu, ali ok. Zato što sam te ja stvorio. I tvoje oči su mi toliko fascinantne. Tvoje lice, tvoja duša, tvoj govor. Da znaš kako si lijep. Slušaj to. I prestanite ljubiti Boga. Jer će vas to ubiti. Nego počnite prihvaćati Božju ljubav. To je ljubav. To je Božja ljubav. Nemaš Boga ljubi, šta Bog treba tvojom ljubavu? Pa Bože ljubav je od tome da ti vjeruješ da On tebe ljubi, da On na tvoje strane, da te On prašta, da On uživa što ti prašta, da se On raspraća što ti patiš. Niko nas nije učio zapravo primiti ljubav, samo nas uči, moraš ljubiti, pa koga, šta ću Boga stavno ljubiti, gdje je, šta je? Bog, ko da je upao u neku ruku, zbog je morao stavno, ne znam, ja, vade ti pomagati, ma nije to ovo, apsolutno, bit će, čovječe Bože. Šta se njemu može da bude? On ne treba ni tebe ni nikoga, pa ti njega trebaš. I on uživa kad ti njega trebaš. Znate kad majka vidi da dijete treba mamu, oh, onda mama uživa. Kad je majka tužna, kad je on zađe pubertet, da dijete ode. Ode curica od mama, kaže, a joj, što ću sad? Kuću ti sad sam. Bog uživa što ti njega trebaš. Dakle, ljubiti Boga znači primiti njegovu brigu za tebe, ljubav. Ajde, pokušajte to. Vidjet ćete. Depresija odmah ne staje. A dolazi kompresija Božje ljubavi. Ti mene voliš. Zašto? Pa tako, jer si me načinio. Ti mene ljubiš. Zašto majka ljubi dijete? Zato što je lijepo? Ma ne. Da bude svakako. Pogotovo kad je bolest mi jadu dijete. To je njezino dijete, to je dijete, to je čovjek, to je nešto prekrasno, mama uživa. Kako te Bog uživa što ti postaviš? Ovu lekciju morate dobro napraviti, onda možemo ići doma, onda nas ručak.
Ljubiti Boga znači prihvatiti njegovu ljubav. Isus kaže, već jednom prihvati da sam ja za tebe prolio krv, za tebe išao na križ. A ne stvarno gledaš u križ, gledaš šta sam napravio i ovak, neću, ja ću pakao, gledaj, ja ga primjeram križ. Ma kad si ga primjeram križ? Pa griješio sam, a ko ne griješi? Zato je došao da uzme tvoje grije. I on uživa kad ti dadeš tvoje grije, kad ti ne daš on pati. Ako to razumijete, Subotica će procvasti, a tek apati, na tek Beograd. Bićete kvastac Božih svijeta, zdravlja, međuljudski odnose, humani, divni. Bićete sveti. Evo neku pametnu pjesmu zapjevati. Pitati o svemu i svačemu. Ovo nije internet ni Facebook, nego se radi o temama koje su ovdje prisutne. Samo to možete pitati. Drugo ću odbaciti ovo na stranu.
Prvo pitanje, kako da obuzdam majmuna u mom umu koja me ometa da se saberem u duhu? Šta si stavila majmuna u umu? Dr. Lipton u svojoj knjizi, krasna je to knjiga, Biologija vjerovanja, kaže da postoji takozvana epigenetika. I ono što ti usadiš u svoj um, u svoj gen, u svoj genom, što upisuješ, ja sam najbolja žena na svijetu, ja sam divna, ja sam sadana, tada organizam, svaka stanica toga tijela iz toga reagira. I ti postaneš šta si ljubavče. Što je teško? Šta što je majmun? Moraš ti biti umati. Onda će biti dobro. To ti, zdrav ti. Kako se izvući iz depresije? Lijepo, danas popodne ćemo imati izvlačenje iz depresije. Pa ćemo onda protumačiti. Kako se tijekom molitve osluškivanja Boga osloboditi navale najrazličitijih misli? Tako da misliš na stvoritelja i sebe, kako vas dvoje razgovarate, ali to treba vježba. 3 dana vježbe i onda krenu. Kaže dr. Lipton, ono što u našem životu je odlučujući, to su navike. Navike. Vi ste se naviknuli, svi biti rastrašeni. Znate, svi čim se počne moliti, a sad misli na 100 stvari. Ili čim počne propovijed u crkve, e sad je vrijeme spavanja. Tad vjernici imaju popodnevni počinak. A mi svećenici svoju cjelodnevnu muku. Prema tome, to je jedna navika koja je ušla u to. A naviku ne možeš izbaciti. A ti možeš jaču naviku usaditi unutra. Onda ova uopće ne reagira. To je navika sa realnosti. Bože, pusti. A posao probaš još, ovdje 2 minute. Posao još, ono 3. Po još 5 minuta. Neko 3 dana ćeš vidjeti. Sam se sada. Samo sklapniš. To moraš sam napraviti. I nemojte odmoliti Boga, Bože, daj da budem sada, da će reći, pa šta je te? Neću ja biti tvoja duša, neću ja od tebe. Isus kaže, vjeruj. A mi se ono kaže, a vjera je milost. Ma nemoj. Zašto Isus kaže, vjeruj ako je to milost? Ako vjeruješ, Petra, zašto si posumnjala? Nije, ti moraš vjerovati. Ja ti se vjerujem i točno. Sljedeće pitanje, kad predam Isusu sve svoje probleme, zašto ih poslije nekog vremena opet sve vrati natrag? Ma nisi mu predala sve probleme. Šta će ih svoje probleme? To isto kada kažeš, ja liječniku predajem svoje bolesti, ja na liječniku, on bi on s njima, on bi davno umro. Od tvoje bolesti. Isus dolazi da liječi u tebi. I budući da si ti u svijetu, grijeh opet se igra vraća. Grijeh se opet vraća, ista pogreška koju si prije učinio. Onda me pitaš, zašto ja kad se najedem, da sam nakon 2 sata ili 3 ili 4 ili 5 sata opet gladan? Pa sad ću da jedeš ponovno. Kao da kažeš, zašto ako ja udahnem do Boga, zašto moram još disati? Probaj bez disanja. Molitva je disanje. Razgovor s Bogom, to je života. Udisanje svega, najtepšega, najdražeg, najsučanjega. Sljedeće pitanje, kako da se ponašamo u društvu gdje se ogovara i šire klevete? Zahvaljuj Bogu za njih. Smeta mi to jer ko zna više šta je istina? Pa to je problem što ti ne znaš šta je istina. A ne to što oni kleveće ogovaraju. Pa ti znaš šta je istina, ćeš se nasmijati i polako ćeš trebati da će se oni promijeniti. Drugoga možeš promijeniti samo kad se ti promijeniš prema njima. Ne postoji nikakav drugi. Nema pedagogije prema kojoj bi ti mogao mirno u školi reći, djeco, sad se morate mijenjati, se ga a ti, drugarice, učiteljice. E kad se ti promijeniš, svakoga možeš promijeniti kad se ti prema njemu promijeniš. Seminar je divan, hvala vam, muž me vara, divan seminar. 22 godine smo u braku, kako da spasim braku? Tako da ga zavoliš.
o tome ćemo još imati i oni problemi. Eto, znamo ćemo li četiri molitve da ti praštaš svome muž, da ga razumiješ, zašto mi traži drugi negdje. Zato što da ti ne vidiš možda. Prvo ga razumijem. Prvo ga ne osuđivati. Prvo ga samo praštaš. Tebi Bog samo praša. Vidjet ćeš. Kako će ti se vratiti i reći, nema takve kakve se ti. Molila bih profesora da protumači razgovor sa Nikodemom u Evanđelju po Jovanu 3:1. Da profesor sada održi cijelo predavanje. Jednog sata Nikodem i Isus. Kako ćemo propovedi čuti, ako nema smisla, to nije tema ovoga ovdje. Kako vidite, odmah smo odlučni. Kako se ozdraviti i osloboditi se nervnog sloma, izbunjenosti, napetosti, stavno da ću produljiti. Imam te gove od svoje 17 godine, ne vidim izlaz, simptomi, grčanje u stomaku, od 0 do 24, drtanje, tako dalje. Ne putujem sama, imam sina od 12 godina, ali vrlo bi se da se da ozdravim, da budem slovo, da provodim osoba s drugim ljudima, da pomogu, tako dalje, tako dalje. A ja sam zavisan drugih ljudi, ja to ne bih htjela hvaliti. To uopće nije teško. Samo ako hoćeš ozdraviti, ne si hoće. Zdravite li što će? Ja hoću biti zdrav. Drugo, imate u logoterapiji, dr. Frankl govori o tome, postoji prkos, tako zvani, tros, lijek. Znači, da ideš baš tamo, čeka se dobro. Pa neka poruga. Da se točno sjećam kad sam imao studentima propovjed na misi tamo negdje 1980. onda i druge godine, sjećam se propovjedam, jedan put mi dolazi užas mi brati u glavu, srce luba, korudor, pogotovo, infarkt. I ja samo razmišljam, tek sam počeo propovjed razmišljam, pa da idem u sakristiju, pa moram im reći, pa crkva prepuna ljudi, moram im reći da ne mogu, da ću pasiti jednostavno s mogu, ne mogu disati, šta je. Sada je bilo izbor, ili da odem u sakristiju i rekli mi pričekajte me dok dođem sebi, i da kažem, to nema pada to što ono. Ja sam zabrao da prvo ka pade. U trenutku sam bio slobodan. U takvoj propovijedu mogu sam 3 dana. Shvatite, ti si gospodar svoga bića. Ti nisi rob nikakvih bolesti. Ti odlučuješ, ni bolest, ni zdrav. Ti odlučuješ. Ne postoje bolesti kojima ti moraš biti rob, i ovdje ne mogu van. Možeš, i znaj teže, i ne izlječuje bolest. Ti odlučuješ. I to je suvremena znanost, zove se epigenetika. Prije 7 godina je tek otkrivena napravo. Ti imaš da svoj mozak istraživali ljudima. Ti upisuješ što ćeš biti. Ti kažeš da ću ovo, ja ću ovako, ja ću planiti, ja ću držati najbolje predavanje, ja ću ovo zavoljeti ovaj drah koji nisam nikad bio. Zavoljet ću ovo, zavoljet ću ovo. Stani krenu. Ti odlučuješ, ti upisuješ. Ne odlučuju geni i zapise od tvojih predaka, djedova, baka, bolesnih i tako dalje, šizofrenih. Ne. Oni mogu najviše do 30-40% na tebe djelovati. Ali 60-70% djeluje ono što ti upišeš. I nešto su upisali tvoji roditelji od malena, to je najodlučnije. E ako nisu voljeli, u tebe upisano ne vole me, ne vole me, ne vole me, nikome ne vole, nikome ne vole. Onda postaješ agresivan, onda postaješ nesretan, onda depresivan, onda stotinu bolesti. Grižni savjest imaš teško. Krivni, to ja sam kriv, zašto me ne vole. I to ne sliče. Ti odlučuješ, upisuj danas odmah pozitivno, ja mogu. Zgovarajte 3 riječi, ja mogu, ja hoću, ja vjerujem. Ja mogu biti zdrav. Mogu biti slobodan u depresiji. Ja to hoću, to je drugo. Moja odluka. 3. Ja vjerujem. Evo. To se ostvaruje. I nekoliko dana to govori vidjet ćeš. Jer upisuješ i polako kroz nekoliko dana tvoj genom, tako zvanu, u kojem su naši dakle, nasljedni i drugi nasljedne sposobnosti, one upisuju iz toga sve stanice koje reagiraju. Milion milijardi stanica reagiraju iz toga. Morate biti moderni, čitati malo modernu literaturu, pa da vidite koliko je toga otkriveno u znanosti. Nažalost, još u školama se o tome ništa ne da. Rekao je doktor Newton, treba čekati 20 godina da u školi počne svačati, došlo se mi sada otkriveno.
nažalost. Sljedeće pitanje, oduševljena sa vašim načinom pristupa duši čovjekovoj, hvala. E pa sad pitanje. Molim vas da razjasnite kako kasnije svi idemo na jedno mjesto, a znamo da idemo, koja je uloga nacionalnog identiteta, da li je važno i zašto njegovati ga? Jer ovo često pravi probleme u međuljudskim odnosima. Prijatelji, nacionalni identitet, to si ti. Ja ne mogu biti drugi nego Hrvat, prijatelj. Ako si Srbi, ne možeš biti drugi nego Srbi, ali budi pravan. Ne možeš biti drugi nego Mađar. Ja sam to mislio, ne mogu biti drugi, ne mogu iz Sofijena izaći. Ali ja sam Ivan, ne mogu izaći iz svoje obitelji, moja majka i tata i svi drugi su mi dali svoje vrijeme, ja sam tu. Ali ja sam mislio na svoje sebe, ja sam mislio na svoje domovine, ta domovina ima isti jezik kao ja, istu kulturu, iste navike, iste mentalitet, istu vjeru. Ne mogu biti drugačije, to sam ja, domovina, to sam ja, prijatelj, realno. Tko ubija moju domovinu, mene ubija. Ko meni krade domovinu, meni krade. Mene krade. Domovina, to sam ti. Nije problem, ne pravi probleme nacionalnog pitanja, nego zovu nama. Koja nam od toga pravi probleme. Onda sam ja krivi što sam ja to mislio da nisam gospođa Vida. Što ja ne? Što to mislio, što nisam ja krivi? A ja sam tamo. Budi ono što jesi. Nisu nacije problemi, prijatelji, dragi. Vi se podate, ne znam, bolite lijeva noga, kaže, šta da radim, kaže, da nemam nogu, ne bi me bolje ne bolje. Ne pocijeci. Noga, to si ti. Narodnost, nacija, to si ti. Ja mogu biti u cijelom svijetu, otiću u Afriku, ako mi niti mogu otiću u Njemačku. Pa Njemačku, u Njemačku sam ja gost, u Njemačku sam ja stranac. To nije moja zemlja. To nije moj mentalitet, to nije moj jezik, to nisam ja. Možda se nakon godine, možda treća, četvrta generacija, djeca moje, djeca i unuci mogu prilagoditi. Ja ne. Ja sam doma samo tamo. Jer Hrvatska to je moja zemlja. Ja sam vlasnik Hrvatske. Kao sam vlasnik svoga tijela. A drugi sam ja gost. Ja sam ovdje gost kod vas. Zahvalan vam što sam toliko dobro. To je nacija. Oni su zato Evropeni. Oni mogu biti Afrikanac kad sam u Europi. Da sam ja kriv. I sad se moramo za to boriti. Njemci protiv Austrijanaca, mi protiv Mađara, Mađari protiv nas. Nije problem u što postoji među nama, nego zlo u nama koje sve možemo pokvariti. Nije problem voda, nego zato što ju prljaš. Nije problem cvijet, nije problem kosa, nego zato što giraš kad te ujede. Nije problem otrov, nego zašto ga piješ. Da li još to sjeva? I nikakve ratove ne moram voditi, nego naprotiv, razgovarati, dijalogizirati. Međusobno se poštiva. Svaki ne izgrađuje svoje i uživa, ne izgrađuje što vrhunskiju, što veću kulturu, humanost, dobrotu, da svi drugi dire, pa prepak se vidjenja. To je domovina. Domovina, to je radionica koja mogu sebe svestrano razviti. Ja kodim u Njemačku, ne mogu na Njemačkom pisati književne djela i pjesme. Ne mogu, kaj ja naučim, tri put sam umro. Ali na Hrvatskom mogu odjetiti, pa sam upio sam mentalitet duše tog naroda. I onda cijel svijet čita moje prijevode, moje knjige. Dobro, tako ozbiljno gledate. A ja ozbiljno mislim. Te stvari moramo riješiti u sebi, prijatelji, svako od nas u sebi. Pa neće političari riješiti. Još manje vojska i policija. Ti u sebi. Šta? Nisam ja kriv što sam ja Hrvat. Sam ja kriv što sam u Evropi. Sam ja kriv što sam svećen. Pa nisam mogao drugačije, od djeteta sam to volio, volim, šta ću ja sad, ne volim. Sam ja kriv što sam muškarac. Šta ću ti kad nisam želio biti žena? Bog me načinio tako, ja prihvatio i uživam što sam to. I pomažem drugima da oni budu ono što jesi. Budi ono što jesi do kraja. I vidjet ćeš kako. Bićeš bogatstvo za druge. Sljedeće pitanje, samoubojstvo u porodici, kako
i pomoći duši pokojnika i pomoći onima iz porodice koji su ostali. Samoubojstvo je, o tome ćemo govoriti posle podne, nešto što se može vrlo lako liječiti, ali ne psihijatrijski. Psihijatrija tu nema nikakve pomoći. Možete pomoći malo da, ne znam, neke medikamente dadne za neko vrijeme da pomogne, ne može liječiti, jer to je duhovna bolest. Na razini duhovne duše. O tome ćemo popodne. I nije teško liječiti. Samoubojica je čovjek koji je ili povrijeđen u svom dostojanstvu, toliko su ga vrijeđali, obespravljivali, tukli, gore da ne vrijedi, da je lud, da on popodio. Jedna ne vidi smisla. Kada stoji pred zidom i želi pobjeći iz ovog ludog svijeta. Ili pa to čovjek koji je tako teške krivnje, križni savjest, da ih ne može izdržati. Da ne zna kuda da pobjegne. I od ljudi, i od Boga, i od sebe. Misli da sam ubojstvo i želje. Ili je to čovjek koji ne vidi smisla, nije našao svoje talente i svoje sposobnosti i nije ih razvijao. Zato što ih mi razvijao, što da ne koristi ni društvu, ni ljudima, ni nikome, da je zapravo promašio život. Išao praznim životom, to je najteže, znači praznim životom. Goniti prazne dane. I rješenje je da pronađeš svoje talente. Rješenje da svoje vrijeme predaš onome koji može nositi, Isus iz Nazareta. Rješenje da se sjetiš oko mene, stvorite li ti ostvoriti jednu svoj dostojanstvo. I možete li misliti, ne znaš ko meni, ja znam da sam na vrhunski. Bolje od svih vas. To si reci da vidiš. Ti si jedinstvena osoba. Ne postoje mali ljudi. Sve ima ljudi koji malo misle o sebi. Misle da su mali. Na svakom čovjeku je grad, sposobno. Bit je te da se stalno možeš mijenjati. Bit duhovne duše da se otvarno razvija se, razvija, razvija. Ne postoji kraj, nego ih razvoj, razvoj. Možeš li biti drugačiji? Sad možeš biti drugačiji. I život počne iz početka. Šta će depresija? Depresija ostavi iza leža, baci van kroz prozor. Pa ti idi sad u radost. Ispriča se mi tri vica i vidjet ćeš. Nasmij se jedan puta. Moraš se puno smijati, ako se otišao osloboditi od depresije. Sad će pitati što može biti uzrođe kakrofobije od koje patimo oko 30 godina i da li postoji mogućnost izlječenja uz Božju pomoć. Može i uz Božju, i uz ljudsku pomoć. Unaprijed hvala na odgovoru, evo odgovorio sam. Posle podne ćemo to sve rješavati, pa ne bih htio sad detaljizirati. Želim da mi pomognete, profesor Ivančiću, recite mi kako da pomognem svoje snaji da se preobrati i dopusti gospodinu svoj život, dopusti gospodinu svoj život, hvala vam. I od gospođe, najprije se vi obratite prema snaji i garantiram vam snaj da se promijeniti i bolje da od vas. Nije snaja problem, sve krvati. Stalni problem. Mama stalno tuguje nad svojim sinom što ga izgubila, snaja mi uzela. Sad snaja krije. Nije snaja došla u kuću da ti dade unučak još, da budeš sretka, ti je snaja ugorniš oko. Ne daš li da živi. Problemi sve stavke vas najbiljiš. Ma uživat će stanje i to. Surađivat će. Jedan drugu hvala, zajedno molim, krunite sve. Ali ne. Snađe da sve gledam pitati što mogu za tebe učiniti. I do kraja života ćete njegovati. Kako ne znate da se dobro može se znati? Govorim iz iskustva, još 20 godina imam, 22 godine, svoj centra. Za radioterapiju, dobro znam što treba liječiti, prijatelju. Nije problem tijelo i bolesti tijela. Ne, nije rak problem. I sve ne izlječuje bolesti tijela. Nije problem ni šizofrenija, ni depresija, slično, i sve ne izlječuje bolesti na razini psihoze, na razini psihe. Problem je duhovna duša koju niko ne zna što je i niko ne zna da su tu uzroci svih tih neizlječivih bolesti. To ćemo danas popodne. Evo, ja sam odgovorio. Možda jednu pjesmu, pa ćemo onda prvo kratko predavanje, pa drugo, pa treće, pa četvrto.
jednu pametnu pjesmu. Sad ćemo obraditi nekoliko bitnih tema. Prva tema je vjera, što je to, što znači vjerovati. Druga tema je molitva, što to znači moliti. Treća tema će biti što je to grijeh i što je obraćenje od grijeha. A četvrta će biti onda što je to spas. O tome ću govoriti ne kao predavanje na fakultetu gdje treba položiti ispit, nego kao praktičnu stvar, kako to učiniti jedan puta u životu. Jer mi ništa ne znamo šta to znači. Zovemo se vjernici, ne znamo šta znači vjerovati. Idemo dakle po redu, vjera. Postoji ljudska i Božja vjera.
Ljudska vjera, to je tkivo od kojega ti živiš. Bez vjere, apsolutno ti ne možeš preživjeti. Ti bi sada umro kad bi prestao vjerovati. Šta ti vjeruješ? Vjeruješ da stolica na kojoj sjediš neće propasti. Vjeruješ da neće se strop srušiti na tebe. Vjeruješ da te neće struja ili ne znam što pogoditi. Vjeruješ da te ove ljudi pokraj tebe neće okrasti i ubiti. Vjeruješ. Ti kad jedeš u restoranu, vjeruješ da nije otrovna hrana. Kad piješ, što god kupiš u prodavaonici, ti vjeruješ da nije otrovano. Kad kupiš odijelo, vjeruješ da je ono dobro. Kad ideš tramvajem, autobusom i slično, ti vjeruješ da ćeš stići na cilj. Kad upališ auto, vjeruješ da će on ići. Ti vjeruješ, vjeruješ, ti vjeruješ. Na večer kad legneš u krevet, ti vjeruješ da te neće nitko ukrasti. Neće niko doći da te okrade ili šta slično. Ti vjeruješ. I ti vjeruješ da ćeš se sutra probuditi. Ti to ne možeš znati. Sutra dan ne postoji. Nema nedjelje. Sutra. 9. Ne postoji, nema nigdje. Uzmi si nedjelju sutrašnji dan. Gdje je? Nema je. Ti možeš samo vjerovati. Sutra ću ići u crkvu, sutra ću doći na seminar, sutra ću ručati. Samo vjerovati. I ti samo vjeruješ da si zdrav. I ti ideš liječniku i vjeruješ u njegovu dijagnozu. I ti uzimaš lijek i vjeruješ da je farmaceutska tvrtka napravila zdrav lijek, da te neće otrovati sa nuspojavama i slično. Ti vjeruješ. Ti vjeruješ da će tvoj brak uspjeti. Ti vjeruješ da te taj mladić voli, da te ova djevojka ljubi. Ti vjeruješ da ćeš dobro proći na ispitu. Da li shvaćate da apsolutno bez vjere mi ne postojimo? Vjera je ono što te drži. Ti nemaš nikad sigurnosti. Ti nemaš nikad 100% reći ova stolica će izdržati mene. Ma, ko zna? Šta se može odlijepiti, šta bi? Ti nikad nemaš apsolutno reći ovaj strop će ostati. Ne, može se srušiti na tebe. A šta ako nastane potres? Ja, vi osjećate da mi živimo stalno od tih čekivanja dobra. Vidite, dok ti iščekuješ dobro, dotle ideš po cijelom svijetu. Dok ti vjeruješ da se ovaj strop neće srušiti, ti mirno sjediš i uživaš. Kad ti vjeruješ da u onom restoranu se još niko nije otrovao i da ti prema tome je zdrava hrana, ti mirno jedeš i najedeš se. I dobro ti je. I kad vjeruješ da je taj liječnik vrhunski i da on zna dobru dijagnozu napraviti, dobru terapiju i da zna dobar lijek da će tebi propisati, ti uzmeš i uživaš. Ali samo neka posumnjaš. Oho, mogao bi se ja noćas ne probuditi, mogao bi me infarkt. Garantiram ti, nećeš zaspati više, nećeš spavati cijelu noć. Probaj samo pomisliti, tko zna, ovdje se može srušiti strop, idem ja doma dok sam živ. I tamo te pute trefi. Da li shvaćate to? Čim počneš i malo sumnjati da će biti dobro, ti si propao. Joj, ovo bi moglo biti otrovno. Ne, neću uzeti ove juhe. Ove kobasice su sigurno otrovne, ma da, neću. Joj, ako izađem iz svoje kuće, ma, rastopit ću se, tko zna, viš kak je vruće vanje. Joj, ako odem tamo u šumu, sigurno će me 100 zmija ujesti. I tebi se to događa. I kaže, zašto sam ja majmuna stavio u glavu? Zašto sam ja, zašto u meni... zašto strah, zašto depresija, zašto koje kakve psihoze? Zato što vjeruješ u zlo. Prema tome, šta je vjera? Vjera je uvjerenje da će biti dobro. Vjera je uvjerenje da će biti dobro. Strop se neće srušiti. Lijek će ti pomoći. Liječnik će ti, će te izliječiti. Sutra će živjeti. I prek sutra će. I čak kroz smrt ćeš živjeti vječno. Na čemu se temelji vjera? Vidite, na tome što postoji jedna baza, jedna sigurnost, da je samo dobro, apsolutno i vječno. Filozofi nam jasno kažu, čim ti misliš zlo, joj, moglo bi se dogoditi ovo i ono, ti uništavaš ono što je dobro. Čim ti, dakle, misliš strop će se srušiti, ti uništavaš onu vjeru da se on neće srušiti, da će biti dobro. I to te ubija. Zlo te razara i ubija. Prema tome, dakle, zlo je vjera u zlo.
i očekivanje zla, to te razara. I zato si bolestan. I fizički zato bolestan, i psihički. Sve bolesti dolaze od naše sumnje ili vjere u zlo. I svako zdravlje dolazi, čim počneš vjerovati u dobro, bit će dobro. Neće se srušiti strop. Neće me profesor izjuriti van iz dvorane, neće. On je dobar čovjek. U konačnici, dakle, sva naša vjera, naša cijela egzistencija, to da mi uopće živimo i ne bojimo se, auti jure pokraj tebe, pa začas bi mogla pući guma i tebe lupiti jedan, drugi, treći. I kad počneš tako misliti, joj, neću izlaziti na ulicu, oslobodi Bože. I onda pomisliš, joj, najbolje liježati u krevet. On regleš u krevet, joj, škripi, Bog mi si on pokvariti, ode joj. Neću ni u krevet. Onda diraš za stol pojest, a tko zna, ovo vodu se jelo, možda već pokvarilo, neću dirati. A ti si već mrtav. Dok vjeruješ u dobro, ti si siguran. Jer pazite, ono što jest i što nikad ne može prestati biti, to je dobro. Ono što uništava dobro, to je zlo. I dokle god vjeruješ u dobro, ti si apsolutno siguran. Čim vjeruješ u dobro, načiniš nekome dobro, vjeruješ i primaš od drugoga dobro. Vjeruješ da u prirodi toliko toga dobra ima, sve je dobro. Čim to vjeruješ, tebe ništa ne može naškoditi. Kad sam bio mali, uvijek sam mislio da mogu doći na kraj svijeta, onda mahat nogama u ništa. Kako u ništa? Jel ništa postoji? Ništa ne postoji, postoji samo nešto. I to nešto je samo dobro. I vidite, to dobro, to je duh. Svemir stoji u duhu, jer duh je dobrota, istina, ljubav, ljepota. Duh. I zato ljepotu može stvarati samo jedan umjetnik koji ima duha, koji je iznutra moralan, čestit, on stvara vrhunske stvari. I zato samo čovjek koji vjeruje u dobro, taj može i u školi uspjeti, taj može na fakultetu, taj može u politici, taj može u književnosti, umjetnosti, znanosti, samo takav, koji vjeruje u dobro. I čim ti vjeruješ u dobro, ti si spašen. Čim vjeruješ u zlo, ti sebe uništavaš. Pazite, to je nešto što registrira naš mozak i zato je to zanimljivo. Dakle, naš mozak registrira. Čim ti sumnjaš, ovo bi se moglo srušiti, mozak počne se tresti i počne uništavati sam sebe, stanicu za stanicu. Dakle, to se može mjeriti takozvanom SPECT metodom koji danas rade u Americi i drugdje, i pa i u Europi. Može se točno mjeriti kako se stanice toga mozga uništavaju. Čim sumnjaš ili se bojiš, joj, bit će zlo. I tu nastaje depresija. Tebi fali mozga, fali ti ono koje vjeruje u dobro. Nego to manjka, pazite, ništa nije nešto, to ne postoji. To je nešto čega nema. Šta je to mrak? Šta je tama? Jel to nešto? Jel to možeš uzeti? Jel možeš tamu istjerati, otvoriš prozore pa istjeraš van? Šta je tama? Tama je samo manjak svjetla. Svjetlo je ono što postoji. I svjetlo možeš manipulirati, ugasiti ili ne. Tamo ne možeš ugasiti i slično. Tama ne postoji. Tako isto zlo, grijev, oholost, sebičnost, ogovaranje. Ogovaranje je mrak, tama, to je ono gdje si ti sebi uništio. I kad ti nekog ogovaraš, ti više njega ne možeš pogledati u oči. Ti patiš. To su najteže patnje. I tva savjest te optužuje. Zašto optužuje? Jer ti uništavaš svoj mozak, uništavaš svoju dušu, uništavaš cijelog sebe, počinje strah, tjeskoba u tebi, depresija, suicid. Tako da je vjera bitna, shvatite već jedan puta, kaže ja ne vjerujem, ne vjerujem u Boga. Pa ti si depresivac, ti si teški bolesnik, čovječe. Vjerovati u Boga znači vjerovati u apsolutno dobro, da dobro pobjeđuje. I da dobro samo ima budućnost. I samo dobro postoji. Zlo ne postoji, prijatelji. Ne postoji grijeh. Grijeh je manjak kreposti i vrline. Slično kao da kažeš, neko ti ukrao auto i sad imaš ukradeni auto. Pa nemaš, brate, kradem auto. Izgubio si život, kaže, sad ja imam izgubljeni život. Kako imaš? Nemaš. Imaš život, ali ne smrt. Smrt ne postoji. Postoji samo život.
Mrak ne postoji, postoji samo svjetlo. Mržnja ne postoji, prijatelji, postoji samo ljubav. Mržnja nije ništa drugo nego dokidanje onoga. Umjesto da nekoga ljubiš, voliš, cijeniš, poštuješ, ti njega počneš ogovarati, ovo protiv njega si. Ti si umrl, ti si sebe uništio, ti si sebe isjeckao i ostalo ti ništa, ostala mržnja. Mržnja je mrak, to nije ništa. To znači ti nemaš na čem živjeti. Ti si sebi uništio teren i tlo na kojem treba živjeti i stajati. Kako vidite, vjera je odlučujuća u životu. Vjera. A bit vjere je očekivati dobro. Dobro će biti. Biće dobro. A očekivati dobro je jedino realno, jedino realno. Je temelj svega, neuništiv temelj, nerazoriv, to je dobro. Dobro, istina, ljepota. To filozofija oduvijek jasno uči i kaže. I kad kažemo šta je zlo, zlo nije ništa drugo nego sumnja i nevjera ljudi. Odakle je došlo zlo u svijet? Od Adama i Eva, od tebe i od mene. Šta Bog ima sa zlom? Bog je apsolutna dobrota, apsolutna ljubav. Kod njega nema ni mraka, ni ničega negativnoga. Kaže Isus Petru, Petru, zašto si posumnjao? Čim je posumnjao, buf, ode u vodu. Sumnja nije bila neka sila koja njega potopila, nego je vjera u Isusa i da će biti dobro da može hodati po vodi, zato što je vjerovao, on je hodao. Čim je posumnjao, nestalo te vjere koja ga je držala, on buf, u vodu. I dođe Isus, a Pero moj, idi se suši. Sram te bilo. Kad vi shvatite to što je vjera, bit ćete inteligentni ljudi i kreativni ljudi. Dok to ne shvaćate, krivi ste, sebe uništavate, bit ćete bolesni, užasno. Tu je izvor zdravlja. Ono što ti vjeruješ, to ti se događa. I čim vjeruješ, joj, tko zna šta će biti sa mojim djetetom, joj, možda se drogira, joj, propast će mi sina izbitu, pa da, muž mi putuje, ma sigurno će stradat negdje, lupit će u neku banderu. Ja sad hoće kad mu ti želiš. I ti vjeruješ u tu glupost. Svati, dok vjeruješ u zlo, tebi se zlo događa. Kad vjeruješ u dobro, tebi se samo dobro događa. Probajte samo vi koji ste bolesni. A pitan se tko je od nas zdrav? Ko misli da je zdrav, taj je najbolesniji. Znate da obično najbolesniji ljudi, psihički osobi, kad kažeš da treba ići psihijatru, jo! A vidiš ga da je razoren, siročen, jedva gleda. Gdje bi on išao psihijatru? Kaže, nek psihijatar dođe k meni. Da ja njega liječim. Svi smo mi bolesni. I zato probajte samo na trenutak misliti, bit će dobro. Ja vjerujem da će to proći. Ja se ne mogu nadiviti svojoj majci, prošle godine umrla sa 98 godina, nikad u bolnici nije bila. Slomila kukove, ruku, bilo iščašeno, ona je heklala i smijala se. I kad pita majko te šta boli, to mislim, pa svakoga nešto boli. Rekao, dobro, jel bi trebalo liječiti? Ajde, molite, pa proći će. Ona je imala tako divnu jednu uzrečicu. Pa proći će. Kad ja kažem, mamo, boli me grlo, to mi stavlja, šta ti je, kaže, pa proći. Pa rekao, moram uzeti nešto. Ma što ćeš uzimati, dite, drago. Meni projde, kaže sve. I njoj sve prođe, zašto? Vjeruje. A ja vjerujem da moram uzeti tabletu, pa aspirin, pa za grlo ovo, pa za nos ono. Oslobodi Bože. Ko ti krivi? Postaješ sam svoj robom. Pokušajte samo mirno povjerovati, ali bit će dobro. Ja ću uspjeti. Napravit ću kuću. Moj sin će se dobro oženiti. Ja ću umrijeti tek u 120. Samo tko će te trpjeti tako dugo? Pusti mlađe, neka dođu na tvoje mjesto. Zato je apsolutno jasno da smrt ne postoji, prijatelji. To nije nešto. Smrt je tvoja vjera da nemaš života, ništa drugo.
I tko vjeruje u život, smrt idem, te samo tijelo ostavljaš ovdje. I to ono tijelo koje si sa hranom dobio. Jer kad si se rodio, koliko si imao? 3 kile i 80 deka, jel? A sada? 80 kila i 90 deka, jel? I kad umreš, šta se događa? Oduzmeš te, ta 3 kilograma, fino, onih 80 mi sahranimo u grob, a ti ideš sa onih 3 kilograma gore u nebo, ideš sa tijelom u nebo. To je danas totalno jasno. I u katekizmu katoličke crkve imate to jasno označeno. Čovjek je jedno sa tijelom i dušom. Nema smrti, prijatelji dragi, nego ti si najbar kad vjeruješ u smrt. Ja vjerujem u život. Smrt nije ništa drugo, nego da sjednem u auto, pa onda u zrakoplovu i odem u Ameriku. Kaže, joj, otišao, umro. Kako je umro čovječ, ja živim, još ti šaljem dolare ovam. Da uživaš. Zato kažemo da su sveci u nebu i mi na zemlji, to je jedna zajednica. Oni se nama smiju kako smo mi naivni i vjerujemo u zlo. U čemu je bit zla? Zašto mi vjerujemo u zlo? Zato što vjerujemo da đavo ima neku silu. A đavo nije ništa i niko. On ne može ništa. On je siroče. Samo treba šeći marš i on siroče bježi. Isus kaže za njega da je on samo lažac, lažac i otac laže. On laže, laže, laže. On samo kaže, joj, umrijet ćeš, joj, ti si bolestan, joj, otiče ti muž, joj, prevarila te žena, joj, bit će zlo, idi ti lipo kući. On laže, laže i laže. A ti mu vjeruješ, vjeruješ i vjeruješ i ubijaš sebe. On je lažac, a Isus je istina. I znaš, kad ja, Isus je ono gdje ja kažem, ja ti vjerujem, Isus. On kaže, bit ćeš, gdje sam ja? Šefe moj, kako ne bi vjerovao? Ja znam da je to tako. I kaže, moj otac se ljubi, pa znam, on je i moj tata. I moja majka te ljubi, pa znam, rekao si, evo ti majke, ja ju uzeo za majku. Ima mamu, danas njezin rođendan. Prijatelji dragi, vjera. Vjera je ono temeljno što ti drži u životu. I ako ti se vjera pomakne, ako što počne pucati u vjeri, tad si bolestan. I tada nas je psihičke, najprije duhovne, pa psihičke, pa tjelesne, užasne bolesti. Samo zbog vjere. Vjeruješ u zlo, a zlo ne postoji. Zlo je samo pomankanje, to je uništavanje nečega. To je nešto čega nema, to je gašenje svjetla. U mraku se ništa ne vidi. Samo na svjetlu. Zato Isus kaže, budite svjetlo svijeta. Zato kaže, ja sam svjetlo. Ali stano u mrak, pa u mrak, pa u mrak. Zato je evangelizacija tome da upali svjetla. Kršćani, znate šta je to, šta su to kršćani? To su sve ugašene lampe. Sve ugašene svjetiljke. Svi su u grijesima, joj da, joj da, joj da. Šta će ići u crkvu? Aj tako sam uvijek isti, pa to mi je zlo što se stano isti. Šta radiš čoveče? Kako može biti 50 godina ideš u crkvu i stalno si isti? Pa to je sramota da ne može biti veća. Pa mora se već narasti. Čovječe, koliko si propovedi čuo, pa ti bi morao biti već doktor teologije. Koliko si toga naslušao se, koliko ti župnik ispropovijedao. A od tebe ništa. Ne znaš uopće šta je župnik rekao prošle nedjelje. I lani za Božić. U tome je cijeli problem. Zlo je ono čega nema, a dobro je ono što postoji. Zlo je nepostojanje, a dobro je postojanje. Prema tome, ako hoćeš postojati i živjeti, moraš govoriti dobro, misliti dobro, vjerovati u dobro. I tad si dobar. I tad si zdrav. Tu je zdravlje. I to je izvor svega drugog zdravlja, prijatelji dragi. Upravo na temelju ovoga mi liječimo u hagioterapiji. To je čudesno. Psihijatri imaju problema sa, ne znam ja, sa kojekakvim bolestima, osobito depresijom. Koliko su se mučili sa depresijom, koliko se samo Freud mučio. 3-4 godine, kaže, mora depresiju liječiti, povali čovjeka na na kauč, pa onda ga 3 puta tjedno, po 2 sata, gnjavi, muči, ispituje. Nama dođu ljudi u mjesec dana gotov. Zdrav. Suicid isto. Ma jedan puta dođe, dva puta, samo pokažeš, gledaj.
suicide znaju da je tu. Samo najprije napravimo dijagnozu, što se dogodilo? To. Počeo si vjerati u zlo, počeo si ovdje, ovdje su te unosili u tebe zlo, ovdje su drugi se počeli mrziti. Samo pomognemo, gledaj, istina je ovo, ti postojiš, ti možeš biti zdrav, ti možeš ovo, ti možeš napraviti velike stvari, gledaj kakve sposobnosti imaš, vidiš kako si vrijedan. Čovjek, zašto bi se ubijao? To je kao onaj seljak, znate, koji je imao kravu, pa nije davala mlijeka, jedva pola litre, a puno jela i tako dalje, i onda seljak hoće prodat kravu i kaže, odvedeju na tržnicu i prodaje. Dođu ljudi, pita, kaže, kakva je krava? Kaže seljak, a da je dobra, ne bi prodavao. I naravno, nitko neće da kupi kravu. Kaže, daje mlijeka, ma ne daje ništa, kaže. Jel jede, ma pojedu sve, kaže. I štagaj, ne samo sjeno. I onda ništa, tako svakom je nikako da proda kravu. Došlo podne, već mora ići kući, u to jedan cigo dođe, kaže, cigo, ovaj, Rom, kaže, što bre, seljače, što prodaješ kravu? Pa kaže, ne valja. Pa što ne valja, kaže, pa jede puno, a malo daje mlijeka, ništa. Pa kaže, a zašto prodaješ ono? Pa zato kaže, što ne valja, pa ko će ti kupit nevaljanu kravu? Gdje da ti ja prodam, kaže. To dođe prvi kupac, kaže, ovaj, a cigo, kaže, to njegova. Kaže, cigo, kakva je krava? Mnogo dobro, kaže. Daje toliko, toliko mlijeka da ne možeš da popiješ 3 dana, kaže. Koliko jede? Ma ništa, brate, jedu malo sjena, kaže. A kakva je? Ma mirna, jel koga ubola? Ma kakvi voli decu, voli sve po redu. I kad je seljak čuo, kaže, bo čovječ, ako to tako dobra krava, vodi mi on ju kući. Postoji, dakle, vjera ljudska, poštovani prijatelji, vjera je temelj tvoje egzistencije. Čim počneš sumnjati u dobro i zdravlje, slično, ti si gotov. Dok vjeruješ u dobro, ti si zdrav, ti živiš, ti ozdravljaš, ti si kreativan, ti si sposoban. Vjera je tkivo našeg bića. Ti ni trenutak ne možeš bez vjere. Ti vjeruješ da ćeš još živjeti, ti vjeruješ da možeš kapcima još u očima mica. Ti vjeruješ da možeš dignut ruku. Probaj samo sumnjati, joj ne mogu, ti ruka neće ići. Vjera. A postoji vjera Božja. Vjera Božja, to je to da Isus meni donio informacije s neba i kaže, čuj, ovako i ovako se dolazi u nebo. Otac nebeski hoće da budete sretni. On hoće da vjerujete u dobro, jer on je apsolutno dobar. Ja hoću da budete istina, jer ja sam istina. Ja hoću da shvatite što je život, jer vaša znanost ne zna što je život. Ja sam život. Svake biljke, svake životinje, svakog čovjeka. Ne boj se, ja ću za tebe umrijeti. Ja ti opraštam grijehe i nitko te ne može osuditi. Tako on kaže. I kad ja njemu vjerujem, imam vjeru Božju, ja sam siguran, ja živim, ja uživam. Mene nebo voli. I čim ja u to sumnjam, ja sebe uništavam i ubijam. Ako ja hoću ići u Australiju, a nikad tamo nisam bio, i neko ko je već išao u Australiju i pripovjeda, znaš, moraš otići najprije u agenciju, pa onda se raspitati, pa onda moraš imati neko kome ćeš otputovati tamo, pa možda vizu ako treba, pa znaš, pa tiket, pa ovo, pa ono. I ako ja njemu vjerujem, ja ću sve to napraviti, ja ću otići u Australiju. Ali ako ja ne vjerujem ili sumnjam u to, neću otići u Australiju. Reću mu, što gluposti, šta će biti tiket, što ovo, što ono. Tako isto ako hoću u nebo, onda mi Isus je agencija. I on osnovu agenciju zove se crkva. I u toj crkvi meni kaže, evo, Isus je rekao, tako je, tako se dolazi u nebo. Tome crkva služi. Crkva nema šta drugo pričati nego to. To je agencija koja te vozi u nebo. Koja te vozi u život, kroz smrt, kroz sve strahove i tjeskobe. To je smisao crkve. Zato je bit crkve vjera. A kad vi kažete vjera, što vi po tim mislite?
Vjera je sve ono što Isus govorio, a to je istina. To znači, ako ja onako činim kako Isus kaže, ako ja držim to u svome životu, onda ja živim da sam ja sretan, onda sam zdrav. Čuli se jučer kako sam ja ozdravio od raka, gdje su me liječnici u Njemačkoj opisali. Pa kad sam našao u Markovo evanđelju samo to, tko želi spasiti svoj život, izgubit će ga, a tko izgubi, taj će ga spasiti. Ja sam uzeo tu rečenicu, jer sam Isusa, evo ti moj život. I tad sam ozdravio. 1969. još sam umirao od raka, na gušterači. Prema tome, riječi Svetog pisma, to vam je život, to je egzistencija, to je ta istina. Ja, tko od vas čita Sveto pismo? I kad se čita, kaže, juj, koliko je dosadno. To ti đavao laže, on je lažac, lažac, lažac. Đavao ne može ništa drugo. Đavao nikom još ni zapalio kuću. Đavao još nikog nije ubio. Đavao ne može nikom, nema nikakve snage. Đavao može jedino preko tebe, da ti vičeš, ti galamiš. Recimo, dođu mi ljudi u naš centar i onda ako samo spominješ ime Bog, gledeš, on je već povrijeđen s tim Bogom, ne znam kako, s tim imenom, on počne urlikat i vikat. Neko bi rekao, pa on je onda opsjednut, ma kakvi, on je ranjen. Kad mu ja kažem, ma ne postoji Bog, ne boj se, postoji neko ko tebe ljubi, postoji ljubav, postoji dobrota, postoji taj bitak, istina. On samo odahne, prestaje vikat, prestaje bolest, nema više ni đavla ni nikoga. A ja znam, vi biste istjerivali iz njega đavla mjesecima, dok ga ne biste pokopali. Kako ste u Njemačkoj isto tako istjerivali dvojica svećenika iz jedne ženske. Kad je umrla, kaže, e, sad je otišao đavla. Vjera, ako ste shvatili ovo, shvatili ste bit. Ja idem u crkvu samo zato da tu vjeru učvrstim. Kad kažem učvrstim vjeru, to znači neću sumnjati da ću ja doći u nebo. Da mene Otac nebeski ljubi, da me Isus oprostio, da On zbog mene došao, da On za mene umro, da će ja biti vječno tamo. Mene nitko ne može spriječiti da ja budem u nebu vječno, vječno, vječno i živim. I kada meni kaže opraštaj, ja će se i tebe oprostiti, a ja onda praštam svima vama i uživam. Jer sam vidio, ako ja vama ne oprostim, uvijek na svim svojim seminarima i skupovima, da ja ne mogu govoriti, ne mogu uvjerljivo govoriti. To uopće ne ulazi u vas. Kad ja vama oprostim, vi se mijenjate, baš me briga, ja uživam. Zato ja uvijek pun humora ovako kad pričam. A vi znate, vi kad pričate, strašno ste ozbiljni. Svećenik kad propovedam, ne znam, kud će od ozbiljnosti. Da se vi prestrašite i crkve, i neba, i Boga, koji je ovoj. A naš Bog se vječno smije i kaže mu, sve će mi dobro. Šta ti je? Ne boj se. Te Isusove riječi, ne boj se. Biće dobro. Samo vjeruj. To je život. Ta vjera, dakle, u to, zato počnite čitati evanđelje i gledajte tamo, to je istina, to je istina. Vi ćete se osloboditi od stotinu bolesti. Jedino što meni je žao, da će onda liječnici i farmaceutske tvrtke izgubiti puno novaca. Jer neće biti bolesnika. Biće ih te 30%, možda malo, a drugo sve zdravo. Zamislite vi 70% manje bolesnih ljudi. Pa to liječnici nemaju šta raditi. Smanjit će im se plaća na nula. A te apoteke. I zato je ovako opasno govoriti o duhovnoj dimenziji. Ali to je antropološka medicina. Vidite, to liječi. I to je prvi Jores, jedan antropolog i liječnik u Hamburgu, on je prvi ovaj tu riječ rekao u svojoj knjizi Čovjek i njegova bolest. Ti je rekao da zapravo 70% bolesti zavisi od tome u što ti vjeruješ. I onda su i drugi, ne samo Jores, nego onda i Frankl, ali poslije toga osobito Lipton i drugi su rekli ovo, da takozvani placebo efekt, koji još uvijek medicinari ne znaju pravo šta je, placebo efekt je ništa drugo nego antropološka medicina. Ako ja vjerujem u zdravlje, ja postajem zdrav. Liječnici me pitaju, kaže, ima prognozu, taj će čovjek umrijeti, kaže, on ozdravi. A drugo prognoziram, ovaj će preživjeti, bit će dobro, a on umre. Kaže, dobro, pa tko je ovdje lud?
60% slučajeva, dakle, od 60 bolesti možeš ozdraviti, 70 da pače, ako vjeruješ u zdravlje. Ako vjeruješ u zdravlje. I ako se liječiš hagioterapijski. A samo 30% liječe lijekovi. Zato nema zdravih ljudi. Vidite, vi cijeli život morate uzimati lijekove. Svaki dan, do kraja života. Pa to nije zdravlje, prijatelj. I vi danas imate takve lijekove. Čitate valjda knjige i knjižurine o tome da nus pojave ubijaju. Prije 10 godina 120.000 Amerikanaca je umrlo samo od nus pojava od lijekova, a sada već 370.000 ih umire. Godišnje, samo od nus pojava. Jer kad čitate o lijekovima, da vidite toliko nus pojava da to daleko gore uzimati nego za ono zašto ćeš, što bi trebalo liječiti. Jer više nemate novih lijekova koji bi bili poboljšani. Ne, imate stalno. Svi sad jedni od drugih kradu i pravi lijekove. I bitno je zapravo farmaceutskim tvrtkama samo da zarade. Novartis se zaradila milijarde i milijarde dolara. Samo time što je prošle jeseni, ako se sjećate, napravila ono cjepiva i rekla da sve države moraju uzeti. Francuska 80 milijuna uzela, Njemačka 80 milijuna, naši u Hrvatskoj 4 milijuna. Naravno, ljudi nisu htjeli, jer čulo se sa strane, ma ne. Ti lijekovi, ta cjepiva, uništavaju imunitet. Ubijaju čovjeka. Pod kojim ima pravo ubijati čovjeka? To cjepivo, Novartisa. I da naš liječnik, dakle, u Zagrebu, koji je to prokazao da je to zaista ubija, izbacili su ga s posla. Tek je sada, nakon 2 godine, došao ponovno na posao. Primili su ga opet natrag, jer je sud osudio, on imao pravo to. Isto poljska ministrica zdravstva, isto je tako napravila. Svi bili protiv nje. Znači, to postoji cijela mreža zarade na našim bolestima. I vi vjerujete da lijekovi liječe? Ne liječe. Rijetki su lijekovi koji liječe. Oni vas samo za neko vrijeme drže. Pa onda uzimaš ujutro, pa u podne, pa na večer. Da te prevari da si zdrava, nisi, samo nemaš simptome. Simptom znači da ti imaš znak bolesti i ti pojedeš lijek i onda nemaš znaka bolesti, ali bolest je unutra, jer bolest je došla iz duhovne dimenzije. Ti vjeruješ u zlo, vjeruješ u bolest, ti si zao, nevaljao, krivo gledaš, u mraku si i zato si bolestan. Dobro, nećemo dalje. Vjerovati, dakle, znači biti siguran da će dobro pobijediti. Dobro uvijek pobjeđuje. Kad u dobro vjeruješ, nikad ne možeš izgubiti. Život je jedino siguran u dobru. I kad iziđeš na dobro, ti si u bitku. Dobrota to ti je kao da imaš more, more je zlo, recimo, a dobrota kopno. I ti si stalno u moru, grijesi, zla, bolesti. I samo se dokopaj kopna da možeš vjerovati u dobro, u dobro. Čim si na dobro, spaš. Živiš vječno. To je to. Drugo o čem sam ti govorio, to je molitva. Što je to molitva? To je razgovor sa stvoriteljem, sa svemogućim Ocem Nebeskim. Kad razgovaraš, onda možeš vjerovati. Jer vjerovati se ne može u sve ono što nam katekizam predaje ako ne znaš kome vjeruješ. Ne mogu ja vjerovati da postoji život vječni, ako ne znam ko je to meni. Ko to meni svjedoči da postoji život vječni? Ne mogu ja vjerovati u ništa što kaže ili Muhammed, ili hinduizam, ili budizam, ili religije svijeta. Otkud oni znaju da je to tako? To su se ljudi donijeli. Ja moram kritički promatrati, kome ću ja vjerovati? Zašto ja vjerujem Isusu iz Nazareta? Kao svećenik, profesor i tako dalje, zašto vjerujem? Pa zato što mi on garantira. On je pokazao da ima vlast nad cijelom prirodom, nad svim zakonima svijeta. Da je došao ozgor, kamo ćemo mi poći. Da je došao s neba i on zna kako je gore. Prema tome ja njemu zato vjerujem. I dokazao da je dobar, još nikoga ni prevario. I svako komu je povjerovao, vidio sam da je postao zdrav. A zašto ne bi ja? Ja njemu vjerujem. I zato molitva nije ništa drugo nego razgovor s Isusom.
I što ti više s nekim razgovaraš, to mu više vjeruješ. Kada brak počne pucati? Kad muž i žena više ne razgovaraju. Kad se djeca počinju drogirati? Kad između mame i kćerke više nema razgovora. Između tate i sina nema više nikakvog razgovora. Tata nema vremena, sin nema vremena. Tata u gostionicu, a sin u drogionicu. I to je propast. Molitva je dakle razgovor. Ti razgovara sa stvoriteljem. Zato molitva nije traženje nečega. Ne, to krivo imate. To nije daj. Ne. Nego to je, Bože, kako si? Oče, daj, ne dođe tvoje kraljevstvo da možemo sjesti i razgovarati. Ovako ne valja, stalno sumnjam u nešto. Daj, oče, da budemo zajedno. Evo ti moj grijesi, evo ti sve zlo. Ja ti vjerujem. Zato mi imamo u crkvi uvijek vjerujem. U što vjerujem? Boga Oca Svemogućeg, u Sina njegova, u Duha Svetoga, u Crkvu Katoličku, u Općinstvo Sveti, u oproštenje griha, u uskrsnuće tijela, život vječni. Vjerujem. Zašto vjerujem? Jer mi to Isus rekao da se to događa. Samo zato. Dakle, ne vjerujem u prazno, kako to misle ateisti, kako su to mislili naši marksisti i komunisti. Da mi vjerujemo prazne riječi. O, ne. Ako je netko bio u Australiji, pa bi je rekao kako se do Australije dolazi, da mu ja vjerujem. I doći ću u Australiju. Ako Isus Krist došao iz one nebeske Australije, da tako kažem, s neba, i onda mi kaže kako se gore dolazi, pa ja mu vjerujem. A vi kako hoćete? Prema to Isus nije neko božanstvo tamo u crkvi koje čuče u onom tabernakulu i ne znam ja, onda mu se ti svaki put križaš čudno, pa onda izvoliš očenaš, baciš mu tri očenaša, pa bježi doma. Još mu baciš neku misu. Ne, to je čovjek. Bog koji je postao čovjekom. I je ostao Bog. I on dolazi k tebi. On će s tobom razgovarati. On hoće da ti budeš on. Da budeš tamo gdje je on. To je netko. I zato idem u crkvu pa onda sjedem i razgovaram. Kako si moj šefe? Jesi li ti dobro? A vi? Si kad razgovarao s Isusom? Onda ti ne znaš moliti. Crkveni dokumenti jasno kažu, molitva je razgovor sa Bogom. Molitva nije brbljanje, molitva ni formula, ne. A mi svi brbljamo. Kaže si molio, kako ne izmoli sa tri krunice? Ovo je rekao, pa ti si sigurno u paklu. Kako vi to mislite? Prvo, tri krunice, ti ne možeš biti ni kod jedne desetine sabran. A ti si čak tri mučio Isusa i sebe sa rastresenošću. Zdravo Mario, Sveta Mario, zdravo Mario, Sveta Mario. Znate kako je to majci Bože, kad ja nju kažem, zdravo Mario, milosti puna. Ona želi da ja zašutim, pa da ona meni kaže, zdravo Tomislav, ti si milosti pun. Ja kažem, gospodin s tobom, ona kaže, pa i s tobom je gospodin. Koliko Mario? Pa si se pričestio, jesam. Pa jel voliš Isusa? Da. Pa on je s tobom. Joj, mama, što si dobra. Blagoslovljen plod utrobe tvoje, tako je Tomislav. Sveta Mario, majko Bože, moli za nas grešnike. Ma Tomislav, oču, ajde, dobar si. Sada je na času smrti moj, kako ne, kaže, pa volim te. Ali ne, nisam zdravo, nisam spravo, gospodin, sam zdravo, Isus se dobar, ako može moliti. Marija kaže, kako se te, onda zdravo, Marija, volim puno. Ona opet pita, kaže, zdravo i tebi, a ti opet zdravo, Marija, volim puno. Sveta Marija, majko, bože, zdravo, Marija, Sveta Marija, zdravo, Marija. Onda ona kaže, pusti ga, kaže. On treba ići psihijatru. Tu se postane bolestan. Onda ima stalna iskustva da molita ne vrijedi. Još nikome nije pomogla. Zato samo pobožne duše se varaju da molita pomaže. Jer to nije molitva, to je brbljanje, blebetanje, kaže Isus. Molitva je lijepo. Pa čujte, ako Marija nije tu, zašto da kaže zdravo Mariju? Pa ne mogu ja sad nekom koji je u Zagrebu reći zdravo kolega. Da bi to mogao, ja moram uzeti mobitel, nazvao ja, jesi tu, jesi, zdravo. On kaže, meni zdravo, fino, ja ugasim, sad im želim. To je molitva. A ne ono, Zagrebu je ovdje sada vijekati, zdravo. I napravim 10 puta zdravo, kad dođem u Zagreb, kaže, čuje, si primio moj 10 puta zdravo. Kaže, si normalan. Mobitel preko kojega s Bogom razgovaraš je tvoja duhovna duša. A ona mora biti sabrana, rekli smo jučer. Smo učili to. Gledaj smo. Jučer niste. Pa kako nismo, a? Pa nismo.
smo bili svi. Sam rekla treba biti sabran, da treba uštekati, a? Da ste imali to. Smo govorili o usjecivaču prašine. Ja vidiš, već su sve zaboravili. Kaže, gdje si bio na seminaru? Koga je držao? Profesor Ivančić. Šta je govorio? Kako je govorio? Ma dobro je govorio, znaš. A šta je rekao? Je, ne znam. Evo, sad ste vidjeli. 5-6 njih kaže, pa je. I to još sliku čak. Ovaj, usjecivača pa niste zapamtili, a te kone pojmove, idem ja kući, šta će ovdje džabe stajati. Baš džabe. Znate kako je Haso pitao Husu, je zna razliku između badava i džabe. Kaže Husu, ne znam, bolim. Kaže Haso, čuje, jesi ti išao u školu? Jesam, kaže. Jesi to platio? Kaže, ne, nisam, viš, to ti je badava. Badava si išao u školu, nisi platio. A kaže to da si išao u školu, a ništa ne znaš, to ti je džabe. Mi smo ovdje i badava i džabe. Imate prekrasnih molitava, psalme recimo malo čitati, samo i čuti kako Bog nadahnjuje tvoj govor i razgovor s njime. Oče naš znati, onako sabrano izreći, krunicu, onako bar desetinu, ali sabrano, mir, kako to napaja dušu. Dušu Kristova, zdravu kraljice, po tvoju se obranu. Toliko prekrasnih molitava, da slušaš kako svećenik kod mise čita one molitve. Ti kažeš, to Bože. I znaš da Bog čuje. A ne onako svećenik, gospodin s vama i s duhom tvojim. I sad ne znam šta da radiš, šta je bilo. Moj kolega je da na našem fakultetu, doktor Bajsić, bio u Južnom Tirolu. I onda kaže, služi misu fino časnim sestrama tamo kod njih stanovao. Bilo 10 časnih sestara, kaže, u kapelici. I služi misu i kad je prošlo podizanje, kaže, da on sjedi, uopće ne zna, zaboravio, bilo podizanje, ne zna. Dakle, on je rastrašeno napravio pretvorbu tamo, uopće se ne zna, je li bila ili nije. Onda se okreni, pita časna, je li bila pretvorba? Kaže, 4 su rekli da, a 6 kaže ne. Prijatelji dragi, vjerovati znači vjerovati da možeš razgovarati s Bogom. Vjerovati znači vjerovati da ti možeš biti sabran. Vjerovati. Ne sumnjaj. Vjerovati znači da možeš čuti Božji glas. Ne sumnjaj. Samo ono u što vjeruješ, to ćeš i činiti. I tamo ćeš ići. U što sumnjaš, to nikad nećeš učiniti. I to te uništava. U što ne vjeruješ, to je tvoja smrt. Što god vjeruješ, a dobro je, sigurno ćeš ostvariti, garantirati, prije ili kasnije. U što god sumnjaš, nikada ostvariti nećeš. Počnemo vjerovati u dobro, vidjet ćete. Vidjet ćete kako će se popraviti sve u vama. Sada ćete se čuditi šta se to događa. Znanost već jasno govori, dakle o placebo efektu, epigenetika jasno govori šta se to događa. Toliko toga nam je danas i znanost sve reklo. Ja sam da griješiti znači uništavati sebe, uništavati vjeru. Dakle, to znači sumnjati i nevjerovati. To je grijeh. To je bit grijeha. Idemo sada još kratko o grijehu, pa idemo na pauzu. Šta je to grijeh? Grijeh je zlo. A ne bilo kako zlo. Jer bolest je zlo. I prometna nesreća je zlo. I loša cesta je zlo. I kad nema kiše, dugo je zlo. Ali to nije grijeh. Grijeh je ono zlo za koje si ti odgovoran. Ti kriv, jer je po tebi došlo. To je grijeh.
Grijeh je dakle nešto gdje si ti nešto pokvario u ljudima, u prirodi, u sebi. To je grijeh. Stvoritelj ti je dao zdravo tijelo, čitavo tvoje biće zdravo, ti ga kvariš. Ali pazi, nemojte krivo shvatiti, opet će ljudi to krivo shvatiti pa misle samo tvoji grijesi uništavaju tebe. Ne, grijesi svih nas uništavaju tebe. Mi smo povezani strašno, postoje zajedništvo nas u dobru i u zlu. I tvoji grijesi mene uništavaju. Grijesi jedne župe uništiše župnika, a njegov grije župu. Mi smo toliko povezani. A zato dobrota župnika, njegova vjera, mijenja i liječi župu. A vjera župljana liječi župnika i sve njih. I zato kad si bolestan i kad trpimo, ne znači ti si griješio sam. Ko zna? Ko sve oko tebe? Jer grijeh je nešto što mi udišemo. To je nešto kroz što mi hodamo. Mi jednostavno, kao da se kupaš u tome. Prolaziš kroz to prljavo, odvratno. Jer sjetite se samo, svako od nas ima negativne misli, ružne riječi, ogovaranje, klevetanje, ovo ono, ružne želje, ružne koje šta drugo, toliko toga. Sve to prljavo i to živi oko nas. To se ne izgubi, to je tu. I tako je lijepo vidjeti čiste oči, kad nekom pogledaš oči, a vidiš da te sa simpatijom pogleda. Kako je ružan kad nam gledaš čovjeka, božu smrku. Može staviti crne naočale, Bože moj. Da sakrije svoj pakao. Ili što? Pa te mrko gleda. Znaš, nema ti života tu. Kako je lijepo kad se neko nasmiješi. O, kako si? Dobro. Grijeh. Grijeh kida međuljudske odnose. Kad ti o nekome samo negativno misliš, ti više njega ne možeš pogledati u oči. Ti osjećaš kao da on vidi u tebi da si protiv njega nešto mislio. Još kad ti govoriš protiv njega, svoje kolegici kaže, me si vidjela, ona je tamo, jel? Ona je gora od nas dvije, jel da je? Pa da. Gotovo između vas. Kad ju vidiš samo, ode ja. Idete na pričesto, na lijevo, a ti desno. Poslije, ona desno, ti lijevo. Još idete na pričest, a tako zločeste. To se događa, nažalost. I tuga te uhvati. Kako ljudi misle da mogu biti zločesti i biti sretni. I imati Boga u sebi. To je glupost. Kako možeš misliti da možeš ugasiti svjetlo i da ćeš vidjeti u tami? Pa daj budi pametan. Misli dobro o drugom. Pa pogledaj na svakom od vas, ima toliko lijepi, krasni, čisti stvari. Pa misli na to. Stari zavjet kaže, ne dajte da vam oči vide, ne dajte da išta vidite zlo na drugom. Makni oči s toga, baš te briga za njegovo zlo. Gledaj na dobro, izgradit ćeš ga. I kad govoriš o dobro, ti si dobar, viš kako se sposobno. Sad vidi kakav je ovaj band dobar, jel da je? I sad ćete vidjeti kako ću još bolje svirati za to. Svoga ga pohvalim. Dakle, čim neko pohvališ, lijepo vidiš na njemu. Dobrota se širi i raste. Čim negativno govoriš, ti uništavaš dobrotu. Jadna subotica ako negativno govorite. A sretna subotica ako imaš ljudi koji uvijek dobro govore o svom gradu. Dobro govore o ljudima. O svakome. Mijenjat ćeš ljude kad dobro o njima govoriš. Uništavat ćeš sve u svom gradu. I javne živote, i privatne živote, onda kad zlo govoriš. Govoriti privatno ili gdje? U tišini kreveta ili gdje? Gdje god misliš zlo? Ti razaraš sebe i svijet oko sebe. To je grijeh. Grijeh ujedno razara odnose s Bogom. Ti kidaš vezu s Bogom. Grijeh je zapravo pokvareni mobitel. Grijeh je prerezana ova žica koja te spaja sa električnom centralom. I badava što ti imaš svu instalaciju električnu, nemaš svjetla. Jer Bog je svjetlo. I zato pokajati se, ići na ispovjed, znači ponovno spojiti. Ponovno popraviti mobitel, kupiti bolje. Sve bolje i bolje, onda je to dobro. Dakle, grijeh je nešto čega apsolutno se trebaš čuvati. Bježi od toga.
I grijeh, pazite, nije nešto kako si mi uvijek mislili, ićeš u pakao zbog grijeha. Ne. Grijeh tebe razara sada, pazite. Pakao, to nije nešto posle smrti, kako mislimo. Pakao je sad, či ti sada smrtno griješiš, bezobrazno misliš. Na bilo koji način govoriš, psuješ, užasno, Boga ili koga. Ti si u paklu, sad si u paklu. Ti sad nemaš neba. Ovaj čas da umreš, nemaš kuda ići. Jer ti si sebi spriječio odlazak kući, u nebo, u svijet. Ti si u mraku. I to cijelu vječnost u mraku. Sada. I ako se ti sada pokaješ ili ispovjediš, ti izlaziš iz pakla i izlaziš u nebo. Posle smrti nema više spasa. Sad se ulazi u pakao. Prije smrti se ulazi u pakao. Onda samo produžuje kroz svoju fizičku smrt pakao. Ali sad možeš izići iz pakla, iščistiš na sve. Sad je važno, ovaj čas. Dakle, grijeh je nešto što zapravo normalno uništava sve naše međuljudske odnose se među nama. Grijeh je dakle nešto što Bog tebe kaže. Neće Bog poslije smrti tebe ga ti moraš u pakao. Jer često se zavaravamo, ne znamo tumačiti svetopisamske, židovski način govora i njihove dakle, rečenice i konstrukcije i tako dalje, njihov način govora, onda krivo tumačimo, kao da Bog kaže, ja odlazite u pakao ogan vječni. Ne, to je način židovskog govora. Gdje Isus zapravo kaže, ti si u paklu, nema šta ovdje biti, šta to radiš čovječ? Obrati se. Protiv grijeha, jedino sredstvo je obratiti se, obrat. Obrat je ovdje u hagioterapiji temeljni lijek. To znači, zlo uništava sve u čovjeku. Činite bolesnim, duhovno, psihički i fizički. Obrati se, to znači počni misliti dobro, govoriti dobro, počni činiti dobro. I tad vidiš kako postaješ zdrav. I to brzo izlaze iz ljudi, šizofrenija, iz strahova, iz agorafobije, kako nam gospođa ili tko napisao, iz svih mogućih, to je zanimljivo. Kako neizlječive bolesti tada na tijelu nestaju. Ti samo čudiš. Zato jer su neizlječive bolesti u našem tijelu i psihi, one su samo simptom, znak da se nešto u glavi događa. Da se nešto događa u duhu, u tvojoj duhovnoj duši, u tvojoj slobodi. I to moraš promijeniti. To je obraćenje, dakle. I na kraju još ovo. Obraćenje je moguće samo zato što Isus došao i umro za nas. Da nema Isusa, badava bi se ti obraćao, ne bi se mogao osloboditi grijeha. To znači da Isus vrhunski liječnik koji od neizlječivih bolesti duha može jedini izliječiti. On je jedina osoba ljudske povijesti u kojoj svi nalazimo izlaz. Iz svih bolesti, iz svakog zla, iz svakog pakla. Jedino Isus. I kad vjerujemo Isusa, onda to nije moj Bog neki. Ne, nego Isus je spasitelj svakog čovjeka. I hinduista, i ateista, i muslimana, i zločinaca, i dobrih ljudi, i katolika, i pravoslavaca, i protestanata svih. Svaki čovjek se spašava samo po Isusu. Zato što je on došao, jer on jači od grijeha, jer je Bog, a ne samo čovjek. I zato što je on za nas išao trpeti, on je primio tvoju kaznu, ono što si ti trebao biti kažnjen, on je išao na križ i primio tu kaznu. On je ušao u smrt i uništio smrt i grobove. On je uskrsnuo, dakle, pobjedio sve. On je konačno popravio sve što smo mi pokvarili onda kad smo griješili. Jer svaki grijeh kvari, on popravlja. To se zove opravdanje. Ujedno mi smo prodani u grijeh, to se zove otkupljenje. On plaća za nas, otkupljuje me. Od mene kupi, plati Otcu nebeskome, ono popravi sve i kaže, Oče nebeski, primi ovog čovjeka. I tako te otkupljuje. I on te spašava, kao da si toneš u grijehu i zlu, on te izvlači. Isus je jedina osoba, jedini biser ove zemlje i ljudske povijesti. I nemojte od njega praviti neko božanstvo, da samo kažu, mi katolici, mi pravoslavci, mi protestanti imamo samo Isusa, on je naš Bog. Nije istina, on je spasitelj čitavog svijeta, svakog čovjeka. I crkva je to samo da bude znak, agencija njegova. Da svima kaže, ljudi, ne bojte se, ima smisao života.
Ne morate biti depresivni, ne morate se ubijati, ne morate voditi ratove, možete biti braća i sestre, možete. Može doći novi svijet, zato što postoji Isus. Ona mora vikati svima u uši, braćo, postoji pobjeda nad zlom, nad svim neizlječivim užasima, postoji, to je Isus. Isus je dakle za sve ljude i nemojte se prisvajati vi. I vi koji idete u crkvu morate biti tako s Isusom povezani da budete svi kao medicinske sestre ili kao liječnici da drugim pomažete koji ne idu u crkvu i ne znaju ići u crkvu. I ako to ne činite, što vam vredi ići u crkvu? Pravite u crkve, ne znam ja što, neku pobožni klub koji se pravite važni. Kad izađete onda, on ja to istine, joj kako ne zločas, a ona žena ne ide u crkvu. Joj, a moj sin ne ide u crkvu. Pusti ga, nek ne ide. Kad vidi tebe kakva si, zašto bi on išao u crkvu? Ima pravo da ne ide. Ne bi ni ja išao. Ali kad vidim da neko ide u crkvu i vrati se uvijek drugačije i bolje, tko ne bi išao u crkvu? Mi kršćani uništavamo crkvu. Sam vam rekao što je Gandhi rekao, to prekrasno riječ. Mi vjerujemo u Krista, ali ne u vas, kršćane. Bez vas kršćana mi bismo davno bili kršćani, kaže on. Mi stalno pokazujemo krivo lice Krista. Mi odbijamo ljude od crkve i od Krista, to je cijeli problem. Zašto? Jer ga ne prihvaćamo. Ako ti imaš bolnicu u kojoj su svi krivi liječnici, stalno rade krive dijagnoze, krive terapije, ubijaju ljude sa ne znam ja, ovi operacijama umjesto da ih liječa. Ako imaš takve, pa niko neće ići u tu bolnicu. Tako i u crkvu. Sada na nama je da se obratimo. To je nova evangelizacija. Kad se mi promijenimo i obratimo Isusu, da će cijeli svijet željeti biti takav. Još nisam vidio niko ko nije želio biti Kristom. Ja sam u komunizmu sam živio i bio sam i sa ljudima koji su u partiji i sve drugo. Ma meni još ni jedan čovjek iz partije i drugi nije rekao da ne postoji Bog. Nema čovjeka koji bi rekao da Bog ne postoji. Svako zna da postoji Bog. Od djetinjstva, najranije. Drugo, niko mi nije rekao da on zapravo, da on ateist, da Boga nema. Ne kaže, ma ima nešto. Ali nije tako kako vi mislite, kršćani. Ja to znam da nije tako, nego daleko bolje. I drugačiji. To je moj Isus iz Nazareta. I kad im pričamo o Isusu, kaže, da, Isus, da, kaže, ali gledajte te, kaže, vaše kršćanje u crkvi, kaže, kome vi svećenici propovedate? Reku, žao mi je. Propovedam pospanim bakama. A pospana baka živi u svima, i u djeci koja dođu, i u mladima, i u srednjoj dobi, sve pospane bake. Pobožne duše. Šta mi to vrijedi? Znate, u crkvi sjedi kada me česneš, da ozdravim, da budem nov, da mi se promijeni brak i obitelj, da moja firma krene, ne razgovarati s Bogom, i ne se pomiriti s ljudima, idemo prostiti. Sve krene tada. Kako se osloboditi grijeha, kako se obratiti, tako da se pokaješ za grijeh koji si ti učinio, i drugo, tako da oprosiš drugome. Pazite, mi uvijek mislimo samo se pokajati da je to dosta. Ne. Pakao ćeš otići, ne zato što se nisi pokajao, nego zato što nisi oprostio. Paklo se. Jer pazite, rekao sam jučer, čim te neko povrijedi, ti si bijesan u sebi, ogorčen, ti mrziš, ti govoriš protiv tog čovjeka, ne možeš ga primiti, se stišti u žile, postaješ bolestan. Uvrijedio te, zašto te uvrijedio, obespravio te, ponizio te, to boli duboko. I ta uvreda boli. I dokle god ti o njoj pričaš drugima, znaš takva je ona, znaš šta mi je rekla, znaš šta mi je napravila, ti samo umnažaš zlo i još širiš drugima. Ti ubijaš ljude oko sebe. I ti si sav u mraku jer si u mržnji. I tebi Bog ne može pomoći, a ti si mržnja, a on je ljubav. I kad ti oprostiš, kad rekeš ne, ne primam to zlo od tebe, ne. Nećeš me uvrijediti, ja nisam takav kako ti kažeš. Neću te osuditi. Žalim te da si takav bezobrazan. Tad si slobodan. I tad u tebi nema mržnje. Tad se sve mijenja. I to ćeš njega promijeniti isto. Sam vas jako umorio.
Ostanemo samo minutu u tišini. Dobri ste bili, izdržali ste. Sad ćemo imati pauzu do 11 sati i 15 minuta, a onda ćemo u pola 12 i jednu i pol minutu imati svetu misu ovdje. Za malu gozbu. A onda ćemo se posle podne naći u 4 sata ili ti u 16 sati. Pa ćemo biti sve do 19.30. Imat ćemo puno vremena da liječimo slomljena srca. Ali bi dobro bilo da vi cijelo vrijeme malo ili si zapišete ili razmišljate što se to sve čuli. I naravno da ste jedva nešto čuli, zato ćete se uzeti i snimke. Evo, Radio Marija vidim da snima, pa ćete slušati na Radio Mariji. Ili uzeti to, nek vam prodaju što jeftinije da imate. Pa si slušate dok vozite se u kolima, dok perete suđe, dok peglate, slušate, slušate. Jer Ivančića obično čuju, razumiju ljudi, tek kad 10. puta ga čuju. A to je on rekao, kaže. Najprije me osude da sam heretik, što sam ja to rekao? Naravno nisam rekao ono što oni kažu da sam rekao. Štaš? Ubiše me. Tek 10. puta bi onda ožive, kaže, a ne, dobro je rekao, dobro je mislio. A to je jako važno, jer puno toga je rečeno i to stvari koje su neobične zapravo. Mi smo naučili sasvim drugačije gledati, a to nije vjera. Ovo je vjera što sam govorio i trebalo bi tu doći. I nemojte žaliti novac da uzmete, ne znam, snimke i tako dalje. Ili ovo ili onu knjigu. Nemojte žaliti novac, jer valjda je život tvoj važniji od nekoliko dinara. Ako baš nemaš dinara, reći njih i dadu badava, oni neće izgubiti, dobit će još 100 više ako ti dadu. To nije problem. Jedna minuta, dakle, samo da se sjetimo što je to sada bilo rečeno. Kako da se snađemo u toj šumi? Što je to profesor sve govorio? Najprije nam je odgovarao na pitanja. Oj, oj. A onda nam je rekao što je vjera. I kako je to divno, vjera. Pa to je temelj svega. Ljudska vjera, Božja vjera. A onda nam je govorio o molitvi, to je razgovor sa Stvoriteljem. Učvršćivanje vjere. Joj, divno. A onda je rekao što je zlo. Ono uništava našu vjeru i život. Onda je rekao šta je grijeh, to je krivnja. Onda je rekao što je obraćenje, obrat od zla prema dobru. Pokajat se i oprostiti. Onda je na kraju rekao da budemo dobri i da idemo u pauzu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako je sada i vazda. Dakle, u 11 minuta, u 11 sati i 16 i pol minuta dođite natrag. Da prije mi se budemo makar malo praktično da ovo isprobamo. Hvala vam.